Svakodnevni život prepun je zadataka koje mnogi od nas uzimaju zdravo za gotovo. Korištenje bankomata, vožnja gradskim prijevozom, upotreba najnovije tehnologije, sve to može biti neprimjetna rutina. Međutim, osobe s invaliditetom ove zadatke često ne mogu samostalno obaviti, te im pretvaraju svakodnevnicu u niz izazova. No, novi zakon o zahtjevima za pristupačnost proizvoda i usluga, usklađen s Europskim zakonom o pristupačnosti, uređuje zahtjeve u pogledu pristupačnosti proizvoda i usluga, obveze gospodarskih subjekata u pogledu dostupnosti proizvoda i usluga za osobe s invaliditetom, daje ocjenu sukladnosti sa zahtjevima za pristupačnost i pretpostavke sukladnosti. Primjerice, zbog tog zakona osobe s oštećenjem vida neovisno pristupaju bankomatima, koristeći glasovne upute i taktilne tipke. A osobe s oštećenjem sluha s lakoćom prate online predavanja, zahvaljujući titlovima koji se prikazuju u realnom vremenu. Također, ovaj zakon uvodi standard pristupačnosti za sve javne web stranice i mobilne aplikacije, te svima omogućuje jednako iskustvo pretraživanja interneta. Ove transformacije ne samo da unapređuju kvalitetu života osoba s invaliditetom, već i svima šire horizonte pristupačnosti u digitalnom svijetu. Zakon o zahtjevima za pristupačnost proizvoda i usluga, razvijanje pristupačnih digitalnih sustava, kojima prijevozna sredstva i samoposlužni terminali postaju opremljeniji, unapređuje mogućnost korištenja usluga prijevoza. Zakon o zahtjevima za pristupačnost proizvoda i usluga nije samo propis, već ključ za gradnju inkluzivnijeg društva, koje cijeni i podržava ljudska prava osoba s invaliditetom, pružajući svima jednake mogućnosti. Gradimo budućnost u kojoj pristupačnost nije iznimka, već ljudsko pravo.